tri dvoboja mnogi su natjecatelji obećavali da će ostati prijatelji i nakon toga što god se dogodilo i tko god otišao kući. U ovom slučaju to je zbilja upalilo. Dino i Maki su i dalje nerazdvojni pa smo ih odlučili staviti na mali test da vidimo koliko se dobro poznaju. Dečki, opremljeni ste, vidim, Sonijevim uređajima. pogodi100slusam.com adrese na kojoj ćemo vidjeti koliko se stvarno znate. Pa ne znamo, mislim, pošto ovo nije neko mjerilo, ali možda i je, sad ćemo vidjeti. To misliš koliko se dobro poznajete kad se radi o glazbi? Ja mislim da se poznajemo mnogo dobro. Jako dobro se poznajemo i očekujem 100%-nu kompatibilnost. Dobro, ovo će biti kao neki mini revanš, jel? Da. Ja mislim da će me on ubiti. U ovom će me on... Ma ne gledam. Morate se ulogirati preko svojih Facebook računa, pa ćemo vidjeti koliko se stvarno dobro poznajete. Kreni. Da nastupam na popularnom šovu Najljepši glas Hrvatske. Volio la bih pjevati. Rolling in the deep, I'm not the only one, like prayer, you somebody. Nemoj na glas, samo odgovori. Tok, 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 tak, tak, tak. Klik, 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 klak, klak, klak. Ali također znam koji band možda više voli od ovih, tako da biram ovo. Ajmo reći ovo, ne znam. To se zove prava pjesma za zagrijavanje pred izlazak. Prvo je Party Rock Anthem, I've Got a Feeling, Titanium, Hey Ya. Od domaćih pjesama u zadnje vrijeme mi ova ušla u uho. Ovo. Dobro, nisu naši mentori, bilo bi teško odgovoriti na to. Evo, pozivamo vas prijatelji na pogodi100slusam.com. Možete također ispuniti, riješiti ovaj kviz sa svojim prijateljima i osvojiti vrijedne nagrade, Sonijeve mobitele, Sonijeve bežične slušalice i karte, pozivnice za naš show Voice, Najljepši glas Hrvatske. You somebody. Bingo! 6, 7, 8, 9 i... Znaš šta, odvoreću Nirvanu. Ding, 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 ding. A je? Je, je. E sad da te vidim. I to je pogodio frajer. This is the voice. Ja ne vjerujem. Da, ovo je pravo. Dino, ali gledaj kako piše lijepo. Dino kaže da je ovo pravo pjesma. Hey, yeah, yeah. Dun, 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 dun. Hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Ajde, kako izgledam? Pala je noć, tako dugo snimamo ovo. Onak i ko Urban i ko Aljoša i ti si treći. To je to. I da! I svi odgovori su točni. Ćeš mu čestitati? Još jednom. To je bilo više nego očekivano. It's on you.